Velikan hrvatskog naroda i crkve, sveti Leopold Bogdan Mandić, umro je 30. srpnja 1942. Tri godine djelovao je u crkvi Gospe od zdravlja u Zadru od 1897. do 1900. kao ispovjednik i rektor kapucinskog samostana koji se nekad nalazio uz tu zadarsku crkvu. Branimir Buturić, župni suradnik katedrale Svete Stošije, kojoj je povjerena i briga o crkvi Gospe od zdravlja, upoznaje nas s nekim zanimljivostima o odnosu svetog Leopolda i te crkve. Crkva prije imala tu bočna vrata koji su išla prema samostanu, a gore je obris gdje su bila vrata koja su išla na kor i bio je mostić koji je vezivao samostan sa ovim korom, tako da su oni mogli u bilo koje doba dana i noći dolaziti u crkvu. Sveti Leopold osobito je častio Majku Božju baš kao Gospu od zdravlja. Leopold je zaređen za svećenika baš u crkvi Gospe od zdravlja u Veneciji. Zadarski nadbiskup Marijan Oblak proglasio je Zadarsku crkvu Gospe od zdravlja svetištem svetog Leopolda za Zadarsku nadbiskupiju 1978. godine. I dao je zadatak pokojnom slikaru Tomljenoviću Ivi da napravi njegovu sliku. On ju je napravio prema ovim bočnim prozorima, tako da nije ni sam znao, jer kad sam ja mjerio njega, 1,35 m je slika u prirodnoj veličini. U šali govorim da je sve podredio sebi. I ambon u crkvi iste je veličine koliko je bio visoki sveti Leopold. Da je isto tako 1,35 m. Ja gledam, moj sveti Leopold, pa ti si sve sebi podredio. Htio sam staviti ovdje srebrne svijećnjake, velike. Ali što, kad sam ih stavio, okrenem se, on padne. Sruši mi ovu i onda ja sam rekao, sveti Leopold ne želi nikakav sjaj. Biće mali, skromni svijećnjaci i tako se. Tako ja u šali sve se razgovaram s njim. Jel? U crkvi se susreću dvije osobe iz Zaljeva svetaca. Mandić i zadarski nadbiskup Zmajević koji je djelovao u 18. stoljeću. U središtu ovog svetišta Gospa zdravlja imao je želju biti pokopan nadbiskup Vicko Zmajević, koji je bio rodom iz Perasta u Boki Kotorskoj. U Drugom svjetskom ratu je bila bombardirana, tako da je čudom ostalo svetište nedirnuto, netaknuto. Kad je ova crkva točno prije 30 godina, ona je obnovljena ponovo kako ju je Zmajević bio oformio. Kad su otvarali ovaj grob uz njegove kosti, unutra je bio jedan ćup koji su zaključili da je to bio običaj donijeti zemlju iz rodnoga kraja. Crkvu Gospe od zdravlja svakodnevno pohode brojni gospini i Leopoldovi štovatelji. On je najbolji, najjači ispovjedaonik i on je Hrvat. On je važan za nas jako i volimo ga i nezaboravan. I volim ići u crkvu, to je meni lijek, moj spas i sveta priča, sveta ispovjed. Zato je i Leopold Mandić za to odgovoran. Leopold je govorio da se u Italiji osjeća kao u krletki, jer je njegova duša preko mora. Volim svoj narod i želja mi je da narod moj živi u miru, u slobodi, u ljubavi. Djelima i naukom podržavati Kristovu crkvu, moto je ovogodišnjeg hoda Franjevačke mladeži, bratstva mladih koji žele nasljedovati Isusa Krista i slijediti Božju riječ u duhu svetoga Franje Asiškog. Zagrebačko i Primorsko-Istarsko područno bratstvo na ovaj 26. po redu hod koji je započeo 24. srpnja imalo je rutu Rovinj-Rijeka. Mladi su framaši u pratnji svojih duhovnih asistenata kroz 5 dana propješačili oko 100 km te su 29. srpnja stigli na zadnji dio puta koji prolaze hodajući u svetište Gospe Trstatske odakle idu na Krk kao završno odredište. Mladi framaši kroz ovih 5 dana hodočaste 100 km, a onda će se cijelo nacionalno bratstvo Franjevačke mladeži u Hrvatskoj naći na otoku Krku, gdje će od 30. srpnja do 2. kolovoza imati završni susret. A kruna tog susreta bit će u gradu Krku na svetkovinu Porciunkule, gdje će na euharistijskom slavlju mladi dobiti i potpuni oprost.
Na Trsatu hodočasnike su srdačno dočekali domaćini s dobrodošlicom. Nakon okrijepe i odmora uslijedio je duhovni program, razmatranje, priprema i prilika za svetu ispovjed, te sveta misa i euharistijsko klanjanje koje preslavio fra Marino Kuzminski, duhovni asistent iz Virovitice. U homiliji propovjednik je mladima poručio da je potrebno imati iskrene odnose s drugima, znati istinski slušati i biti tu jedni za druge. Na ovom hodočašću mladi se susreću s mnoštvom sadržaja od druženja, pjesme i plesa do obogaćenog duhovnog programa. Bez obzira na teške trenutke kojih je bilo, zajedništvo s braćom u Kristu hrabrila je mlade da ustraju na ovome putu upoznavanja drugih, ali i sebe samih. Pa evo, ovaj hod je za mene vrlo, mislim da je bio vrlo neizvjestan jer je velik fizički napor bio pred nama, ali vjerujem da se tu upravo pokazalo to bratstvo i kako braća i sestre jedni i druge guraju, kako si pomažemo eto, u svakom koraku i što se tiče samog fizičkog napora koji je, evo sada, Bogu hvala za nama i uspješno je prošao, ali i svega ostalog, svih kriza s kojima se susrećemo tu, braća i sestre uvijek služe i kao rame za plakanje, kao oslonac i da dati savjet i slično. Ruta je dosta zahtjevna bila i evo ja ne bih prehodala Učku da mi nije bilo braća i sestara, ali stvarno, baš je to, možda je to onako dosta simbolički, kao fizički je, sam doživjela ono što nekako u stvarnosti duhovno i ovo je nevidljivo je, a to je da me zaista ono, Isus preko drugih nosi. Evo, ja sam doslovno imala samo svoje noge, a snagu drugih. Ovo je moj 10. hod, jubilarni što bi se reklo. Nešto tih hodova bili su kao framašica, sada evo kao zvanje iz frame, kao sestra. Moje iskustvo ovoga hoda je da je on definitivno bio nešto zahtjevan, ovako fizički, posebno ovaj uspon na Učku, tih 10 km uzbrdo nije bilo jednostavno, ali s druge strane potvrdilo je sve ono što se događalo kroz sve ove hodove na kojima sam prisustvovala, da mladi u tim teškim trenucima izvlače ono najbolje iz sebe i u biti da takvi napori, takve težine, bol, trpljenje koje oni osjećaju rađa jednom unutarnjom radošću koja onda izvire van i iskazuje se i kroz spontanost, i kroz humor, kroz zajedništvo i sve one lijepe plodove koje u biti i donosi Duh Sveti. Ovogodišnji hod Frame zbog epidemiološke situacije ne završava svoje hodočašće tradicionalno u Asizu, ali mladi s jednakim žarom u srcima iščekuju njegov vrhunac. Neka hodočasnicima bude blagoslovljen ostatak ovoga puta i neka se u njihovim životima uistinu ostvari ovogodišnje gesto hoda, da po uzoru na Svetog Franju, naukom i djelima svjedoče svoju vjeru u Isusa Krista. Ne znam, ja sam samo sretna što sam kući napokon, zato što tamo koliko god je predivno bilo i volim pobijediti. Ovdje mi je obitelj, ovdje su svi ljudi koji mi daju snagu, tako da sam sretna što sam kući. Olimpijska pobjednica u tekvandou Mateja Jelić i brončani Toni Kanajet u pratnji trenera Tonija Tomasa i Veljka Laure vratili su se kući. U splitskoj zračnoj luci dočekale su ih njihove obitelji, prijatelji i mnogobrojni članovi tekvando kluba Marjan u kojem treniraju. Jako sam sretan. Ovo je rezultat cijelog kluba i mojih sparing partnera koji su bili tu uz mene i trenera i pokazatelj da se u klubu dobro radi i jako sam zahvalan na svima. Kome je posvetila? Dragom Bogu, treneru, cijelom klubu, obitelji, svim ljudima koji su uz mene jer ja ovo ne radim sama, nisam sama u ovome svemu. Nemoguće da sam ovo sama napravila, nije samo moja medalja. Mateja i Toni su ostvarili povijesni uspjeh za hrvatski sport. Mateja je osvojila prvu zlatnu medalju tekvandou za Hrvatsku, dok je Toni donio prvo olimpijsko odličje u ovom sportu u muškoj konkurenciji. Matejin je uspjeh još veći uz činjenicu da je prva olimpijska pobjednica u tekvandou koja ne dolazi iz Kine ili Južne Koreje. Puno sportaša pukne pod pritiskom na olimpijadi, to sam skužila i pokušala sam sve staviti u Božje ruke i vjerovala sam u trenera što mi kaže. Pogotovo prve tri borbe, kao što kaže, četvrtu borbu sam se malo izgubila, ponijelo me, ali sam se isto na kraju uspjela vratiti. Eto, to je to. Najavljivao sam zlato, ali nisam mogao protiv Rusa, stvarno je bio dominantan.
Mislio sam ga iznenadio ove olimpijske, ali eto, nažalost, nisam uspio. A rekao sam da ću ga pobijediti u Parizu, da ću tamo biti prvi, jer me ova medalja stvarno još dodatno motivirala. Zadovoljstvo osvajanjem zlata je još veće zbog dramatičnog finala kojem smo svjedočili. 15 sekundi prije kraja Britanka Williams je imala 3 boda prednosti, ali sjajnom završnicom Matea okreće rezultat i pakira zlato za Hrvatsku. Za Knin. Prva je to olimpijska medalja za ovaj grad i nema sumnje da će doček biti veličanstven. Pa to je neopisivo, eto, znajući koliko se dijete trudilo, koliko rada i znoja proliveno, to je bila kruna i neopisivo zadovoljstvo, eto. Ove dvije olimpijske medalje iz Tokija uz broncu Lucije Zaninović Sigara u Londonu 2012. godine plod su vrhunskog rada taekwondo kluba Marijan, kojem je ovo 77. medalja s velikih natjecanja. Gotovo pa nestvarna brojka za klub koji dolazi iz malog grada Splita i male zemlje kao što je Hrvatska. Kad smo otvorili klub prije 21. godinu, lagano smo težili da dođemo do ovoga do čega danas jesmo. Željeli smo imati standard da bude na svakoj olimpijadi jedna medalja. Prošlu olimpijadu nismo osvojili, međutim zato smo ovu olimpijadu uzeli 2 medalje, tako da za zadnje 3 olimpijade imamo 3 medalje, jedno zlato i 2 bronce. Rekao sam Antoniju, reću i vama tu, onaj, dok god ovaj čovjek sidi ovdje za stolom i priča o taekwondou, ja ću šutit. Jer tako radimo zadnjih 20 godina. Dogovaramo se, njegova je zadnja, pa neka njegova zadnja bude i danas. Doček u zračnoj luci završen je svečanim špalirom koji su pripremili kolege iz taekwondo kluba Marijan. Gromoglasan pljesak, pjesma, hrvatske zastave i baklje ispratili su kućama naše zlatne sportaše i njihove trenere na zaslužen odmor. Uistinu lijep završetak ove tokijske borilačke avanture i prebacivanje snova na olimpijske igre u Parizu za 3 godine.